Islamska zajednica i Katolička crkva su na sudu oko prava vlasništva nad srednjovjekovnom crkvom Svetog Luke, koja je za osmanskog vremena bila pretvorena u džamiju Fethiju u Jajcu. I dok se dvije religijske zajednice sudski ćeraju, ovaj vrijedni nacionalni spomenik je i dalje izložen zubu vremena, pa mu prijeti urušavanje. Umjesto sudanije i sudskih troškova, zar ne bi bilo bolje da obje vjerske zajednice uz pomoć države obnove i sačuvaju ovaj vrijedni kulturno-povijesni i religijski spomenik? Još bi bolje bilo kada bi se prijateljski dogovorile Islamska zajednica, Katolička crkva i država, pa ovaj spomenik proglasile mjestom zajedničke molitve svih vjera, ne samo onih koji se ispovijedaju u Bosni. Tada bi Jajce postalo prava turistička i religijska meka Vatikan i Jerusalim. O 700. godišnjici Franjevačkog reda 1991. objavio sam na televiziji Sarajevo jedan prilog baš na tu temu, a ideju je javno zastupao i branio fra Marko, jedan od fratara u samostanu Svetog Ive u Podmilačiju. Fra Marko odavno počiva u miru Božjem, ali je živa ideja o crkvi Svetog Luke, džamiji Fethiji, kao zajedničkom mjestu molitve katolika, muslimana, pravoslavaca, jevreja. Zajednička bogomolja danas nam je potrebnija nego ikad. Poslušajmo sada slikara, književnika, propovjednika, narodnog, bosanskog, duhovnika, fra Marka. Nemoj, Balan, govorit šta te se ne tiče. Nemoj, Balan, ej! Ti moraš znat da je protivniku jedino stalo da se ti njega pripaneš. A budi, Balan, pribran, pa će i on znati, ima i on, znaš, mora i njega zarezat malo ovako. U novijim vremenima, kako tehnika napreduje, svijet se smanjuje. I danas narodi koji nikad nisu sa narodima određenih vjera imali nikakvog dodira, žive zajednički. U zapadnoj Evropi, tko nije znao šta znači riječ musliman i šta znači islamska vjera, danas ljudi žive skupa i u istoj se bogomolje mole. A mi koji živimo sigurno nakon prvih dodira je već 600 godina, mi danas, ja vjerujem, da bi mogli moliti Boga pod istim krovom ako mogu oni koji su se upoznali tek prije 30-40 godina. Crkva Svete Marije koja je kretornja Svetog Luke koja je u nešto boljem stanju, a crkva koja je kasnije bila jedno 300 godina Honkija Vrara Džamija, u takvom je stanju da treba jedan malo jači potres da bude prava pravcana razvaljena. Sad je ruševna, onda će biti razvaljena, potpuno razvaljena. Moje mišljenje, trebalo bi je obnoviti zalaganjem sviju građevinski gledano. Pokojni Đuro Bazler je smatrao da je to jedna najljepših građevina srednjeg vijeka koja je sačuvana u bosanskom današnjem području. Obnoviti je treba, kad bi se svi ujedinili, bili bi sposobni to uraditi, a pokazali bi svijetu da je stvarnost ono što jest, a to bi bilo ovo gledano povijest. Od Jurija Križanića, koji je živio dobro davno, svakako zadnjih 300 godina, ovi narodi radili su da budu jedno i zajedno. I u ti 350 godina sigurni ljubavi i pokušaja, bile su 4 godine mržnje ili pokušaja mržnje, jer nismo se ni tada svi mrzili. Došlo je do toga da mi sada gledamo samo na te 4 godine pokušaja mržnje ili mržnje, kako je gdje ispalo. Mislim da bi ovim pokazali svijetu da znamo cijeniti svoju šarolikost i kao vrednotu, a ne samo koristiti je da nam bude izbor zla.
Ja ne znam, ako to ne bude uspjelo, neće propast svijet, to stoji, ali mi nećemo pokazati zrelost ni onu koju, uvjeren sam, imamo. Jer čovjek je ipak valjda toliko zreo, živući sa ljudima, mi moramo znati da su naši ljudi znali zajedno živjeti, živjeli i opstali. Nije, sigurna je stvar da nije istina da smo mi samo jedni druge klali, nego mi smo jedni druge pomagali. Poznate su stvari da bi domaći ljudi islamske vjere držali stražu dok bi fratar sa svojim vjernicima držao misu, da bi ih zaštitili pred zaptijama, pred turskim vojnicima, razno raznim, rećemo rumelicima ili armenima ili ne znam jak, koji su sve dolazili tu kao vojnici. Trebalo bi pokazati da imamo znanja i da imamo ljudstva u sebi kojim se mi volimo ponositi, ali nažalost nećemo veoma često da to baš očitujemo, jer izgleda da je još uvijek činjenica koju ja ponekad u propovjedima spominjem, da se naš čovjek čisto stidi biti dobar. Našem čovjeku da svoju ženu rekne da je voli, potrebna je zamračena soba, jorgan nad njima i oni sami, a da je opći mater, šamari odvali, ne smetamo pun stadion svijeta i televizijska kamera. Što je svakako sramota i nismo takvi, samo nažalost takvim se pokazuju. Ideja o zajedničkim mjestima molitve seže u starinska vremena. Tako su se o Ilindanu, Alđunu, u mjestu Gerzovu kod Varsar Vakufa, današnjeg Mrkonjić grada, sve do pred drugi svjetski rat na zajedničkom narodnom i molitvenom zboru okupljali i pravoslavci i muslimani. Pokraj turbeta podignutog na mjestu pogibije slavnog junaka Alije Džerzeleza, muslimani bi klanjali, a pravoslavci bi se molili Bogu po svom zakonu. Poslije molitve bio je zajednički dernek i veselje. Niko nikom nije smetao i jedni i drugi su se međusobno poštivali, vjerujući u jednoga zajedničkog Boga. Ne bi nam udilo da smo i danas takvi. Pod krovom obnovljene crkve Svetog Luke, džamije Fethije u Jajcu, nacionalnom spomeniku, mogao bi biti i mihrab i oltar, i levha i ikonostas, Isusov kip, a učilo bi se iz Kur'ana, Biblije, Tore. Bila bi to potvrda naše istinske vjere u Boga jedinoga i ljubavi prema bližnjem svom i našoj zajedničkoj državi. Na sudu će spor dobiti neko islamska zajednica ili katolička crkva. Pravi dobitnici će biti svi, ako nekadašnja crkva Svetog Luke, kasnije džamija Fethija, bude obnovljena kao mjesto zajedničke molitve.